Bilo nas je 55 ljudi naslagano jedan na drugom kao sardine sa svih strana pucale su granate pješadijsko naoružanje bacane su bombe u autobus Izgubila sam sinove blizance. Jedan mi je ovdje sahranjen, a drugi mi je u Ahatovićima u masovnoj grobnici. To su mi, ma kako se osjećam, ja 4 godine patim, jedino mi je život ostao, ništa više. Ali sam ponosna što ne pripadam narodu koji radi takva zlodjela drugim narodima. Ja znam, joj.